Drage Hrvatice i dragi Hrvati Boke, Tivčanke i Tivčani, lokalni izbori u Tivtu prigoda su odlučivati o sudbini svojih obitelji i svoga grada. Ostanite uspravni i svoji, iscrtajte vlastitom ruku budućnost hrvatskog naroda, tako da glasujete za stranku Hrvata, Hrvatsku građansku inicijativu. Jer važna ste kockica u mozaiku Crne Gore. Potvrdite to svojim glasom i budite važan čimbenik na europskom putu Crne Gore. Hrvatska je uz vas.